ovo obrisano? Stvarno ne znam kako je moguće. Nemamo vremena za uvjeravanje. Uzmite krpu i obrišite još jedno. Evo, spreman sam za proslavu, za goste, za sve. A kravata? Kakva kravata? Gdje ti je kravata? Pa što će mi kravata? Nisi vada pomislio da ćeš na današnji dan zaći pred ljude bez kravata? Pa naravno da sam mislio. Znaš da mi kravate idu na živce i da se puno bolje osjećam bez te glupe kravate. To mi duši. Da se to od mene očekuje. Bez sumnje. 7. je obljetnica agencije, a to što ste uselili u ovaj zaista predivan stan za vaše prijatelje puno važnije od same obljetnice. Da nije bilo te agencije, ne bi bilo ni ovoga stana. Od agencije živimo. Znaš li sama kako i koliko moj muž zarađuje. Ono od čega dobivaš kruh zavređuje veće poštovanje od kruha samoga. Je li ovako u redu? Dušo, zašto nisi stavio svjetliju kravatu? Uz to odijelo ide svjetlija kravata. A meni se čini da baš ova odgovara. Večeras je proslava, a ne sahrana. Kada na tamno odijelo staviš tamnu kravatu, onda nalikuješ na pogrebnika, a mi nismo na pogrebu. Ale ti predivno je. A molim te, gdje je moj prijatelj? Negdje u ormaru, u potrazi za kravatu. Piće je za njega. Pošto ga nema, molim te, izvoli. Hvala. Na lijepom je mjestu, krasno je uređeno. A tek da vidiš blagovaonicu. Što si ono rekla koliko ima kvadrata? 180. 180. Prekrasno. Neki dan sam te vidio u novinama. Vidio sam tvoju fotografiju i mogu ti reći da si bila i... Želiš mi nešto važno reći? Ništa. Ako želiš, slušam te. Ma nemam ti što reći. Drago mi je da si ovdje. Nešto te muči. Svaki puta dolaziš kada imaš neki problem. Došao sam kao prijatelj željan razgovora. Dakle? Učinio si za mene čak i mnogo više nego što si mogao pretpostaviti da ćeš učiniti. Pomogao si mi da shvatim koliko mi se gadi i koliko mi je važan svijet umjetnosti. Nije to za usporedbu